potom dalje. Umetnica, igračica. Messi i Sian negdje solo prolaze ovdje. Messi okrešava kazneni pa su krenuli jednu dvojicu. Messi je lopta u sredinu za Dybalu. Dybala odiga povrat loptu da Messi odavde. Evo vidite, centra Messi ide, dribla Messi. Messi ide kroz čitavu odbranu ovdje. Leo Messi prolazi ovdje, Messi prošao i ovdje. Messi je krenuo igrača jednu dvojicu. Ide lopta u sredinu prema Dybali. Dybala ga prati i ostavio mi loptu, a Messi samo lagano plasira loptu u mrežu.